govore na dobar dan reprezentacije. Dobar dan, pozdrav svima. Nadam se da ste iskoristili dobro ovo vrijeme čekanja. Ja sam zadovoljan i sa velikim zadovoljstvom mogu priopćiti da je nakon današnjeg plodonosnog, konstruktivnog sastanka u kojemu su se dogovorile sve teme i razmotrili svi zahtjevi Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, o kojemu se raspravljalo i kojim se postigala suglasnost, došli smo do točke da mogu izraziti zadovoljstvo da je, osim što su pregovori tekli i što su razgovori tekli, oni su dogodili nakon cijelog niza godina. Osobno me zadovoljstvo i zahvalnost svima koji su konačno sjeli za stol i počeli rješavati probleme. Najavljen je cijeli niz mjera temeljen usuglašenih zaključaka sa dinamičkim planom, o kojem će vam kasnije moji sugovornici govoriti, i metodološkim planom primjene istih, kako bi se konačno, i to je ono što je sjednica gradskog vijeća i donijela, konačno razriješio jedan nepotrebni problem nekomunikacije između nogometnog kluba Hajduk i Hrvatskog nogometnog saveza. Na korist Hrvatskog nogometa, u ozdravljenju Hrvatskog nogometa, ali i u afirmaciji nogometa na hrvatskom jugu. Dolazi li reprezentacija? Dopustite da kažem, veselim se nastavku dobre suradnje i dinamici i primjeni ove dinamike i veselim se, kao i svi ovdje nazočni, ugošćenju i igranju Hrvatske nogometne reprezentacije na najljepšem i najboljem stadionu u Republici Hrvatskoj pred vjernom i najboljim publikom. Hvala lijepa, gospodin Brbić, izvolite. Možete malo desno, gospodine. Prije svega, ja bih se želio zahvaliti gospodinu gradonačelniku i gospodinu Igoru Staničiću, predsjedniku gradskog vijeća, koji su stvarno učinili veliki napor da se sve ovo skupa danas odigra. Nagomilani problemi između Hajduka i Hrvatskog nogometnog saveza nisu od jučer, godinama traju i sa zadovoljstvom mogu reći da smo konačno počeli o njima ozbiljno razgovarati. Kao što je gospodin gradonačelnik već rekao, donešena je dinamika, pregled kada bismo se trebali sastati za svaki problem pojedinačno razgovarati i nadam se doći do rješenja. Što se same utakmice tiče, Hajduk ostaje na svom stajalištu, mi ćemo pratiti razvoj situacije i uključiti se u ovom trenutku kad ocjenimo da možemo ukazati da se naši problemi rješavaju.